Alka Ples Slobode je savršen projekt za promociju onih vrijednosti koje pokušavamo u Hrvatskoj promovirati od 2012. godine, a to je da se bavi jednom kulturnom baštinom, jednom povijesnom tematikom i zaista inovativnom vrstom plesne umjetnosti koje u Hrvatskoj nema. To je vertikalni ples kao sinteza mnogih raznih borilačkih, alpinističkih, speleoloških vještina u jednu plesnu umjetnost i na ovaj način putem projekta Alka Ples Slobode uspijevam prebaciti u trodimenzionalnost upravo one vrijednosti u koje vjerujem. Vrlo specifičan projekat, specifičniji od svih ovih kojima smo se dosta susretali. Bili smo na više tvrđava, u Paklenici, na zidinama, gradskim, raznoraznim bedemima, ali ovo je stvarno specifično kao i Sinj. A ovdje smo se morali prilagoditi na dvije nove plesačice koja ulaze sa svaka svojim karakterom, sa novom koreografijom, na malo modificiranom terenu, jer imamo pola ravnu podlogu, pola su zidine, a do sada smo uvijek isključivo radili ili na ravnom ili podvojeno na zidinama, da imamo kombinaciju, pa visinu, reflektore, sve dodatne nekakve elemente koje smo uspjeli uskladiti da svi sustavi dihtaju. To je modalitiv skela koji radim inače, znači i u Hrvatskoj vodotoranj i tako, znači, ali specifično je došlo samo što smo na samom rubu zidina, gdje smo morali to napraviti sa srazom, znači zidine, produžiti nekih 7 metara, znači inače došla je specifična zato što smo na samom rubu i s tim ljudi visu na toj konstrukciji. We've been practicing here for the past 3 days. We were doing the traditional story of Sing, the area we're in. We were using the castle walls and we were doing the story of Alka. It was great to be part of a cultural part of Croatia and learn about the history as well. It was amazing for a lot of reasons. First, to be here in Croatia, then to be part of the culture, to do this for the people of Sinj. And I had such a great time. I had the chance to have Maria as choreographer, dance with one of my best friends, Despina, and we had such a good time up there, and the audience was there really listening, really like wow, and it was beautiful to be in there, part of all this. Iako se bavimo 3D mappingom već 10 godina i možemo se nazvati pionirima 3D mappinga u Hrvatskoj, ovo je bio jedan sasvim poseban projekt. Trebalo je uskladiti plesačice i druge razne elemente i sve se radilo live, znači to je bio nam izazov i evo drago nam je da smo sudjelovali u tome. Pa kostimi su bili naravno inspirirani narodnom nošnjom Turske, to jest ajmo reći općenito nekakve turskih kostima i nekakvih običaja iz tog vremena. I naravno sinjska nošnja, ali moram odmah reći da smo bili strašno ograničeni u smislu sigurnosti, u smislu nekakvih pojednostavljivanja, jer smo morali paziti na sve te stavke koje su bile naravno vrlo bitne. Sam vertikalni ples u Hrvatskoj nije još razvijen. Plesačice su inozemne, Sara Bruat iz Francuske i Despina Gala iz Grčke, jer nažalost još uvijek u Hrvatskoj nema dovoljno plesnih umjetnica koje mogu odraditi ovakvu predstavu na ovom nivou, ali to ne znači da ih neće već biti od rujna 2018. kada u Zadru pripremamo veliki projekt od 5 dana trajanja za radionicu vertikalnog plesa, gdje će polaznici hrvatske nacionalnosti moći razvijati i na taj način potpomoći razvoju ove umjetnosti u našoj zemlji.